Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večerašnji gost Bujice, kao što smo to i najavili u srijedu, je vodeći hrvatski istraživač zločina UDBA-e, gospodin Bože Vukušić. Gospodine Vukušić, dobra vam večer, dobro nam došli u Bujicu. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima Bujice. Vi niste kao premijer pokušali do Osijeka doći helikopterom. On je danas išao helikopterom, pa ga je nekakav zračni vrtlog zahvatio, pa je čovjek morao helikopterom i natrag u Zagreb, iako s onom svojom velikom pratnjom bi mogao doći za sat i pol vremena. Evo, vama helikopter nije pao na pamet. Ne, meni bi možda pao MIG na pamet da su u funkciji. Aha, sva sreća da gospodin Milanović nije došao kod Romanovićevim MIG-om, jer onda to, ko zna kak bi završilo, no dobro. Nećemo se šaliti, dragi gledatelji, jer teme današnje Bujice su vrlo ozbiljne. Prije svega, eto, moram reći da ćemo, kao što smo i najavili, obraditi dvije teme. Jednu smo objavljivali već i obrađivali u srijedu, riječ je o tim nekakvim podvalama, ispostavilo se ureda predsjednika, predsjedničkoj kandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. Riječ je o tom famoznom akcijskom planu kojeg je neko namjerno i ciljano nazvao Barbika. Mi smo, zapravo naš kolega Ivan Kraljević je u Zagrebu razgovarao sa gospodinom Ivicom Marijačićem, glavnim urednikom Hrvatskog tjednika kojeg je predsjednik Josipović, kao i Božu Vukušića, prozvao zbog tog akcijskog plana, a na Božu Vukušića on je i dodatno ljut jer je doveo u vezu njegovog oca Antu Josipovića sa likvidacijama hrvatskih političkih emigranata diljem Europe. Svakako najmonstruoznija likvidacija je ona kod Venecije 24. kolovoza 1972. godine kada su udbaški kileri likvidirali cijelu jednu obitelj. Ubijena je Tatjana Ševo, ubijen je njen suprug, hrvatski politički emigrant Stjepan Ševo, ali i devetogodišnja djevojčica Roze Marija. Za to monstruozno ubojstvo nitko do dana današnjeg nije odgovarao, a moj večerašnji gost je izazvao pravu buru u javnosti kada je izjavio da bi po zapovjednoj odgovornosti unutar tih udbaško-komunističkih struktura za likvidaciju djevojčice i njezine obitelji mogao biti kriv i otac današnjeg hrvatskog predsjednika. Pogledajmo prilog. Riječ je o paraobavještajnom, pa rekao bih i parapolitičkom djelovanju koje zagađuje javni prostor u Republici Hrvatskoj. Zbog famoznog plana Barbika i velikog pada političkog rejtinga, predsjednika Josipovića obuzela je neviđena nervoza. Osim takozvanog paraobavještajnog podzemlja, Josipović je zbog navodnog podmetanja javno prozvao i Hrvatski tjednik. Kada kažem da se protiv njih treba boriti, onda mislim naravno na onaj dio borbe koji se odnosi upravo na njihovo prepoznavanje i raskrinkavanje u javnosti. Pogledajte neke nadimke kojima se neki služe i ko je iza tih nadimaka. Glavni urednik Hrvatskog tjednika Ivica Marijačić demantira bilo kakvu vezu s Barbikom, iako je plan objavio u današnjem broju. Kako nisam vidio da su drugi mediji objavili integralni akcijski plan Barbika, nego samo parcijalno, 4 ili 5 stranica, onda mi je posebno zanimljivo dobiti integralni tekst tog plana i prezentirati ga čitateljima kroz Hrvatski tjednik. Ni Marijačić, baš kao ni mnogi drugi, ne vjeruje da je stvarni autor pamfleta Barbika kontroverzni Tomislav Stokinger. Smatra li on, pitao sam ga, da je poslužio kao smokvin list Josipovićevim lažima, jer predsjednik Josipović je rekao da je, kako sada ima dokaz, da je dan ranije on bio u pravu, da je radikalna desnica paraobavještajno podzemlje autor tog plana, smještajući dakle Stokingera u taj kontekst i misleći da cijela hrvatska desnica mora misliti kao i pojedinac Stokinger. U svojim odgovorima on nije htio otkrivati detalje, jer mene je primjerice zanimalo, gospodine Stokingeru, koliko dugo ste radili na tom planu? Jeste li sami radili na tom planu? Kako ste slali? I tako on je izbjegao odgovor na taj upit, rekavši da ne želi otkrivati pojedinosti.
ali dajte da vidim integralni plan, da ga objavim. On me pristojno tada u odgovoru zamolio da ne tražim više to od njega. Dakle, što je samo pojačalo zapravo moju stanovitu skepsu oko cijelog tog slučaja. I u Hrvatskom tjedniku sumnjaju na ljude Ive Josipovića kao stvarne kreatore pokušaja kompromitacije HDZ-ove predsjedničke kandidatkinje Kolinde Grabar-Kitarović. Umjesto da se ispriča predsjednik Josipović, zapravo njemu je dobro došla reakcija gospodina Štokingera da kaže kako je to potvrda onoga što je on govorio. Dakle, okrenuo je pilu naopako. Aktualni predsjednik Josipović zapravo lupeta. To je strašno i tužno reći za jednog predsjednika države, ali nažalost to je činjenica. Napade predsjednika Josipovića na Hrvatski tjednik komentirao je i vodeći hrvatski istraživač zločina UDBA-e Bože Vukušić. Mnogi su prepoznali da on misli na mene, iako me nije direktno spomenuo. Sa predsjednikom Josipovićem sam u nekakvom javnom, recimo, sukobu još iz vremena predizborne kampanje kad je on prvi put se kandidirao za predsjednika države, gdje sam ja njega spominjao, njemu se to nije svidjelo. On je to odgovarao, čak je slao pisma tada Hrvatskom listu, danas Hrvatskom tjedniku. Ivo Josipović se na presici na Pandovčaku, održanoj prije točno tjedan dana, žestoko obrušio upravo na Vukušića. I to zbog intervjua u kojem ugledni publicist razotkriva predsjednikovog oca kao osobu koja je odgovorna za likvidaciju hrvatskih političkih emigranata diljem Europe. Isti dan kad je on sazvao tu izvanrednu konferenciju za novinare, Hrvatski tjednik je objavio priču o surovoj likvidaciji hrvatske obitelji Ševo, dakle u režiji zločinačke i terorističke jugoslavenske države, odnosno njezine isturene pesnice UDBA-e. Otac Ive Josipovića, Ante, kao izvršni sekretar Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske, prema tvrdnjama Vukušića, dao je odrednice zloglasnoj UDBA-i i za likvidaciju obitelji Ševo. 1972. godine kod Venecije je ubijena cijela jedna hrvatska obitelj, Stjepan Ševo, njegova supruga Tatjana i devetogodišnja djevojčica Roze Marija. Komunistička partija, odnosno izvršni odbor Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske, izravno davao naputke za likvidacije hrvatskih emigranata UDBA-inim teroristima, dakle UDBA-inim killerima. Član tog izvršnog odbora CKSKH bio je otac aktualnog hrvatskog predsjednika Ive Josipovića. On može se posaditi na glavu, ali on više ne može osporiti tu činjenicu. Dakle, on je bio član partije i tijela koje je davalo ne samo naputke, nego i zapovjedi UDBA-i za likvidacije. Obitelj Ševo pokopana je u studenom 1999. godine na zagrebačkom Mirogoju. Za svirepi zločin do dana današnjeg nitko nije odgovarao, iako postoje dokazi o navodnoj umješanosti UDBA-inog kilera Vinka Sindičića u cijeli slučaj. Baš kao i sumnje u zapovjednu odgovornost nekadašnjeg predsjednika Ideološke komisije Saveza komunista Ante Josipovića. Gospodine Vukušić, predsjednik vas je prozvao. Eto, što bi vi sad nakon ovog mogli reći predsjedniku Josipoviću? Pa on je mene prozvao, nije me imenovao, ali evo, kao i vi, mnogi su shvatili da on praktički misli na mene kao suradnika portala Dnevno, iako ja na portalu Dnevno već preko pola godine ne surađujem, i kao suradnika Hrvatskog tjednika, iako i u Hrvatskom tjedniku već nekoliko mjeseci zbog drugih obaveza ne surađujem, što sam, kad sam i predstavio, najavio da negdje do kraja godine zbog drugih obaveza neću surađivati. Prema tome, u ovo zadnje vrijeme ja nemam suradnje u tim medijima, osim što sam Hrvatskom tjedniku dao intervju gdje sam spominjao i slučaj ubojstva obitelji Ševo, i taj intervju je izašao upravo istog dana kad su neki mediji, kad je predsjednik sazvao konferenciju za medije, odnosno neke svoje bliske novinare, i
obznanio i nekakav akcijski plan Barbika i što ja znam. I mene povezao s njim, iako ja s njim nema veze, ali nije spomenuo. Ali je vjerojatno bio iziritiran mojim intervjuom koji je taj isti dan objavljen, ali nije spomenuo taj slučaj ubojstva obitelji Ševe, gdje sam rekao da je moguće da njegov otac, kao nekadašnji predsjednik ideološke komisije Centralnog komiteta SKH, je bio umiješan u proceduru odlučivanja da se ta udbi i odobravanja udbi da likvidira tu obitelj. Vratit ćemo se na taj proces odlučivanja i kako to ide. To sigurno naše gledatelje strahovito zanima. Međutim, ajmo prvo podsjetiti ljude što se to dogodilo u okolici Venecije 24. kolovoza 1972. godine. Stipe Ševo, pokojni Stipe Ševo, je bio jedan od, kako je to udba tvrdila, opasnijih vođa HRB-a u Europi. Riječ je o Hrvatskom revolucionarnom bratstvu. Riječ je zapravo o osvetničkom pohodu udbe nakon one legendarne akcije Fenix. Kako je obitelj Ševo i zašto likvidirana? Pa to je upravo, znači, udba je osumnjičila Stipu Ševu da je pomagao u naoružavanju te grupe, ali još više ga je sumničila i što je smatrala još opasnijim u njegovu slučaju, da on priprema jednu drugu grupu hrvatskih emigranata da upadnu u Jugoslaviju. I da bi spriječili upadanje, formiranje te druge grupe, oni su njega ubili. Međutim, kad već spominjemo akciju Fenix 72, ja sam napisao jednu malu knjižicu pod naslovom Tajne iz udbinih arhiva, egzekucije bez suđenja. Naime, poznato je da je tada u Jugoslaviji upalo 19 hrvatskih gerilaca. Prema službenim jugoslavenskim tumačenjima u sukobima je poginulo, odnosno ubijeno 15 pripadnika, četvorica su zarobljena i izvedena pred sud. Znamo od njih četvorice. Sva četvorica su bila suđena na smrt, trojica streljena, jedan Ludvik Pavlović pomilovan, kasnije je poginuo nakon 20 godina izašao iz zatvora. Međutim, ja sam u svojim istraživanjima utvrdio da nije poginulo 15 pripadnika, nego samo 6, dok su 13, znači 13, 9 ova četvorica i još 9 drugi bili živi i uglavnom neozlijeđeni, zarobljeni. I ova devetorica nakon ispitivanja i mučenja likvidirana bez suđenja. Znači ja sam tu objavio knjižicu i u toj knjižici sam za svaki od tih 9 slučajeva naveo po najmanje 2 dokaza. I to upravo iz arhiva UDBA-e, Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije, predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije i na temelju izjava svjedoka iz kruga teritorijalne obrane jugoslavenske milicije, UDBA-e, JNA, koji su za svaki od tih 9 slučaja, znači meni dali najmanje po 2 dokaza da su ti ljudi bili zarobljeni, živi i likvidirani. Osnova za te postupke, za te likvidacije je bila direktiva koju je u srpnju 72. godine izdao Tito, koju smo mi pronašli zahvaljujući Romanu Ljeljaku u arhivu slovenske UDBA-e, koju je on meni stavio na raspolaganje. Znači, ta direktiva je najprije u usmenom obliku, kasnije u pisanome, bila osnova i placet UDBA-i da protivno i tadašnjim jugoslavenskim zakonima tako postupa da, znači, da ubija, likvidira zarobljene, a dijelom i ranjene ljude. Pored njih 9 je UDBA još ubila 6 ljudi koje je sumnjičila da su bili povezani sa tom akcijom. Među tih 6 se nalazi i obitelj Stjepana Ševe. Dobro, oni su sumnjičili Stipu Ševu, ali likvidirali su cijelu obitelj. Evo, ja ću pročitati, dragi gledatelji, iz zapravo dosjea njemačke policije. Njemački istražitelj je konstatirao da je nepoznati počinitelj ispalio najmanje 9 metaka iz pištolja marke Walter kalibra 7,65 mm i to 3 pogotka u potiljak za Stipu Ševu, suprugu Tatjanu Ševo ubio je sa 4 metka u leđa, a malu Rozmari, koja je imala samo 9 godina, s 2 pogotka u glavu. Kakvi su to ljudi koji mogu
ispaliti dva hica u glavu nedužne djevojčice. Ja sam imao priliku osobno razgovarati sa njemačkim policijskim inspektorom koji je tada došao iz Njemačke u Italiju da italijanskim kolegama pomogne u toj istrazi, jer je Ševo živio u Stuttgartu pa je on bolje poznavao i njega i njegovu obitelj. On je čak službeno dolazio kod Ševe u stan. I normalno nije tada ta djevojčica znala po kojoj on osnovi dolazi i tako dalje, tako da je ona kao mala znala doći njemu u krilo i sjest na nogu i igrat se i tako dalje. I on kaže da on je došao neposredno nakon ubojstva, nekoliko sati koliko mu je trebalo da iz Stuttgarta dođe do Venecije i još je vidio, još nisu bili u mrtvačnicu tijela odvedena i on je vidio tu djevojčicu i on kaže da je bio skamenjen jer je ubojica nju pucao u bradu. Znači on je nju uhvatio, ona je vjerojatno bila u strahu, u šoku i on je sa pištoljom pucao kroz bradu, a pošto je pištolj imao prigušivač i on je već prije toga ispalio puno metaka, vjerojatno je u prigušivaču, to tko se malo razumije u oružje zna, došlo je do te probojne snage, tako da metak nije probio cijelu glavu, nego je čak jedan dio lubanje ovog tjemena se izdužio i metak je ostao unutra. I on kaže da on tjednima nakon toga je bio u šoku, nije mogao doći k sebi i postavio sebi isto ovo pitanje kakav je to čovjek, odnosno zvijer, trebala biti koja je na tako hladnokrvno mogla pucati i ubiti to dijete. Recite mi, neki spominju da je u toj akciji likvidacije sudjelovao poznati udbaški ubojica Vinko Sindičić, poznat iz slučaja Štedul. Da. To ne samo da je to važno samo po sebi, nego je važno i zbog nečega drugoga. A to je što se tvrdi da udba, odnosno ubojica, nije planirao pobiti cijelu obitelj, da to nije bilo po planu, nego jednostavno kad su oni bili svi skupa zajedno, da su oni vjerojatno poznavali samoga ubojicu, pa da je on ovu ženu i djevojčicu likvidirao kao svjedoke sami protiv sebe. Protiv toga govori činjenica da to nije bilo dio kalkulacije, to da je priča oko Sindičiću. Jer je Sindičić 18. kolovoza, dakle 6 dana prije nego što su oni ubijeni, zajedno sa obitelji doputovao iz Stuttgarta u Veneciju i bio s njima u Veneciji do dan prije nego što su oni ubijeni. Znači, ako nije sam izvršio ubojstvo, zašto postoje male sumnje? Jer su ubojicu vidjele tri grupe svjedoka i opisale ga sve na isti način. A opis ubojice se ne poklapa sa opisom Vinka Sindičića. Znači, ili je Vinko Sindičić bio maskiran, prerušen, ili je neko drugi bio ubojica, a on to samo pripremio. Ali taj drugi ubojica koji je bio opet morao biti netko koga je obitelj Ševo poznavala, zbog čega je on ubio ženu i djevojčicu. Ali u svakom slučaju oni su oni su ubijeni u automobilu, da, znači, koji je sletio s ceste i prolaznici su mislili da je zapravo riječ o prometnoj nezgodi, nisu odmah shvatili da je riječ o ubojicu. Ali su potrčali, znači susjedi i susjedne kuće i nedaleko je bila kasarna karabinjera. Časnici karabinjera su potrčali tako misleći da je nesreća, ali su vidjeli da neko bježi iz auta i toga koga su vidjeli, iako je bila već sumrak, oni su zapamtili njegove one osnovne konture, visinu, starost i tako dalje. Izgled, svi su rekli da je bio naprijed pročelav, ali ono što je važno, znači oni su na temelju, ako Sindičić nije bio ubojica, udba je na temelju njegovih informacija znala da je obitelj cijela na okupu i da većinu vremena provodi zajedno i da će kad dođe do odluke, da kad taj ubojica i bude htio ubiti Stjepana, da će se on vjerojatno nalaziti u društvu supruge i djevojčice i da će onda ubiti njih. Znači, navodi se da je u obradi Stipe Ševe, u udbaškoj obradi, sudjelovao jedan suradnik iz Zadra, inače poznati novinar sa tamošnjeg radija.
Vi znate o kome riječ? Da, ja imam baš jedno izvješće UDBA-e, koje, to je suradnik Denis, ispostave, Zadarske ispostave Centra službe državne sigurnosti iz Splita. Tu je jedno od njegovih izvješća koje on dao UDBA-i. Iz ovog izvješća se vidi da je, znači to je 12.11.71. znači 9 mjeseci, negdje oko 9 mjeseci prije ubojstva Ševe, iz ovoga se vidi da on u igru uvodi još jednog čovjeka pod pseudonimom Mladena. Mladen, mi sad istražujemo tko bi taj Mladen mogao biti. A tko je taj Denis? Pa on je bio dugogodišnji novinar na Radio Zadru, Miljenko Manđo se zvao. Kasnije, čak nažalost, nakon promjene, nakon raspada Jugoslavije i stvaranja Hrvatske države, napredovao u službi, na kraju je bio čak i direktor ili glavni urednik Radio Zadra. Na telefonskoj liniji u Stuttgartu imamo uglednog njemačkog odvjetnika i nećaka pokojnog Stipe Ševe, Štefana Tomislava Martinovića. Gospodine Martinoviću, dobra vam večer. Dobro večer, gospodin Bujanec. Lijepi pozdrav iz Stuttgarta. Recite mi, gospodine Martinoviću, kako ste vi doživjeli ovaj zločin prema vašoj obitelji? Vaša majka Veselka, ona je sestra ubijenog Stipe Ševe. I kao čovjek i kao odvjetnik, kako gledate na činjenicu da taj zločin dan danas nije kažnjen? Gospodin Bujanec, izgubiti jednog člana porodice, a u našem slučaju to su tri člana porodice, je vrlo teško. Ako je razlog za to ubojstvo, onda je to još puno teže. A ako se zna šta je počinjeno, a o tome se nikada pravni postupak nije vodio i tako nije pravno niti utvrđeno tko je odgovoran za to, onda je to nešto što se može nazvati najtežim za cijelu našu porodicu. Recite mi, to nije bilo obično ubojstvo, to je zapravo akt državnog terorizma bivše komunističke Jugoslavije. Kako s njemačke perspektive, s perspektive Stuttgarta i ipak jedne demokracije u kojoj živite, gledate na to da danas u Hrvatskoj postoje ljudi koji brane državni terorizam te zločinačke Jugoslavije? Vidite, gospodine Bujanec, ja sam rođen i odrastao u Saveznoj Republici Njemačkoj i ja cijeli svoj život živim u jednoj demokratskoj državi koja je osnovana na pravnom sustavu koji funkcionira. Za mene je neshvatljivo i neprihvatljivo da su se prije koristili politički sistemi protiv osoba drugog političkog mišljenja metodama koje su nepravne, pa čak i protiv osnovnih ljudskih prava. Recite mi također, Njemačkoj je izručen Josip Perković, u Njemačkoj je Zdravko Mustač. Kako je njemačka javnost primila vijesti o izručenju tih zločinaca, istina vezano uz jedan drugi slučaj, slučaj Stjepana Đurekovića? Kako su vaši kolege odvjetnici to komentirali kad je bilo aktualno, a njemački mediji su itekako pisali o tome? Da, tu bih želio malo šire vam opisati kako u Njemačkoj se u postupcima u kojima je u pitanju kazneno djelo ubojstvo pravni sustav funkcionira. Kao prvo, vrlo bitno je da se po njemačkom pravu kazneno djelo ubojstva, da tu nema zastare. To znači da se istraga vodi sve dok nije riješen predmet. Ukoliko predmet se u jednom trenutku ne može riješiti, znači nema dovoljno dokaza da bi se na kraju moglo i reći tko je odgovoran, koga bi se trebalo i optužiti, onda taj predmet se normalno zatvori. Ali poslije određenog vremena se taj predmet ponovno i aktivira i ponovno se provjeri šta je istraga donijela od rezultata i ima li novih argumenata za ponovno poguranje te istrage. Ja kao pravnik sam pričao i sa kolegama o tome šta je se sad konkretno desilo i mi smatramo da će se u Njemačkoj
u jednom postupku koji će se voditi pod normalno i vrlo velikim interesom javnosti, pregledati ono što je za sad rezultat istrage u jednom pravnom postupku i na kraju odlučiti je li se može dokazati ko je kriv i za što je kriv i na kraju da će se donijeti odluka koja će biti pravno gledajući korektna i koja će donekle u tom predmetu isto zadovoljiti sve osobe koje su vezane za taj predmet, jer će se na kraju moći reći da je jedan pravni sistem koji funkcionira, to je Njemačka, odradila taj predmet na jedan maksimalno dobar način. Vratimo se sad na slučaj vaše familije. Kako bi se ta situacija primjerice riješila u jednom uređenom pravnom sustavu kakav je njemački? Bi li se uistinu čekalo desetljeće i desetljeća da se pred lice pravde izvedu zločinci koji ubiju nedužno devetogodišnje dijete, čovjeka koji se bavi politikom i njegovu suprugu? Ako smo gledali, tu vam samo mogu ponoviti u dijelima ono što sam vam već i rekao. To znači, po njemačkim sistemima, u slučajima ubojstva, predmet se redovno mora opet aktivirati i pregledati i ukoliko ima dokaza protiv osoba se pokretati optužnice, onda se po njemačkim sistemima to definitivno mora i učiniti. Pa i onda slijedi pravni postupak pred sudovim u kojima se onda mora pregledati šta se može dokazati i šta se ne može dokazati. I kako komentirate eto izjave gospodina Vukušića, koji je večeras moj gost, da u tom nekakvom, nazovimo ga, zapovjednom lancu odgovornost za ubojstvo tri člana vaše obitelji ima i otac aktualnog predsjednika Hrvatske, Ante Josipović? O tomu vam ne mogu ništa reći, gospodin Bojanac, jer jednostavno tu nemam dovoljno kvalitetnih informacija, tako da nažalost vam tu ne mogu dati odgovor na to pitanje, ali mislim i tu da će pravosuđe svoje odraditi i na kraju će se možda o tomu nešto više i saznati. Dobro, ali pokažu li se optužbe gospodina Vukušića točnima, kako će reagirati Njemačka na eventualno takvu priču ako se dokaže istinitom? Pa po mojoj procjeni Njemačka je u tom trenutku zadužena po onom što sam malo prije rekao, da u odgovarajućim trenucima, ako se nešto sazna, isto samo od sebe pokrene odgovarajući postupke, ali koliko će se to desiti u tome spomenutom predmetu, ja vam na to nemam odgovoriti jer jednostavno nemam dovoljno kvalitetne informacije. I eto, zadnje pitanje. Kako činjenicu da Hrvatska postoji već 23-4 godine, a da se ovaj slučaj nije riješio, vaša familija je pokopana na Mirogoju u 99. Kako na sve to gleda vaša gospođa mama Veselka Ševo? Pa slušajte, nikomu to ne odgovara, ali mogu vam reći da nada da će se to ipak možda nekad istražiti nije još nestala i nadajmo se svi zajedno da će ipak na kraju sve doći na svjetlo što treba doći na svjetlo. Gospodine Martinoviću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vam također i ugodno večer. Ugodno večer. Gospodine Vukušić, eto, sad možemo zapravo postaviti ono glavno pitanje, a to je kako ste došli do saznanja da bi iza svega mogao stajati Ante Josipović? I zapravo ću vas pitati kako to da naš predsjednik Ivo Josipović zapravo se držao onako kada je bio aktualan slučaj Lex Perković. Kako to? Jel zapravo sad dolazimo do saznanja zašto su i on i Milanović toliko grčevito branili Josipa Perkovića i Zdravka Mustača? Znači, njegovo ponašanje u to vrijeme pojačava sumnju da bi ove pretpostavke mogle biti točne, da je njegov otac kao šef ideološke komisije CKSKH u to vrijeme bio jedan od onih koji su iz političke razine, koji su davali suglasnost, odobrenje UDBA da vrši takve akcije, odnosno likvidacije. Ja sam do prvih podataka o ulozi partije, odnosno centralnog komiteta, tada jedine u tadašnjem jednopartijskom sustavu, jedine političke stranke,
došao još početkom 90. godina kao tajnik Vijeća za utvrđivanje ratnih i poratnih žrtava državnog terora u inozemstvu, koje je djelovalo pri tadašnjoj komisiji za utvrđivanje ratnih i poratnih žrtava. Znači, ja sam neko vrijeme imao odobrenje proučavati dokumentaciju UDBA-e koja se u to vrijeme nalazila još u arhivi Ministarstva unutarnjih poslova, odnosno Službe za zaštitu ustavnog poretka, ali sam nakon toga i razgovarao sa nekolicinom visoko rangiranih službenika UDBA-e. Od regionalne razine do republičke u Zagrebu i Sarajevu, pa savezne u Beogradu. Jedan od njih, koji je dugo vremena bio šef UDBA-e upravo ovdje u Osijeku, Dragoljub Krnić, mi je rekao, znaš šta, UDBA je bila politička policija. Mi nismo mogli apsolutno ništa raditi što bi se protivilo politici Saveza komunista, a kamoli takve akcije izvoditi koje su bile čak protuzakonite sa stajališta tadašnjih zakona, pozitivnih propisa. I on mi je popisao proceduru, on mi je govorio, spominjao o tom savezu, Republički savez za zaštitu ustavnog poretka, koji je UDBA-i odobravao aktivnosti, protuzakonite aktivnosti. Više detaljnije o tome mi je pričao Ivan Lasić, koji je jedan mandat, 4 godine, bio šef druge uprave, upravo ove uprave koja je se borila protiv hrvatske emigracije. Kako je to funkcioniralo? Tko je postavljao zahtjeve prema Saveznoj UDBA-i u Beogradu? Tko je u Saveznoj UDBA-i bio zadužen da sa tim zahtjevima ide prema Saveznom ministru unutrašnjih poslova? I od koga je on morao dobiti odobrenje? To je bio Savezni savjet za zaštitu ustavnog poretka. To je, što je važno, da su članovi i Republičkog savjeta i Saveznog savjeta otprilike činili isti ljudi. To su bili predsjednici države, delegati predsjedništva države ili republike, predstavnici Centralnog komiteta SKU ili SKH, ministri unutarnjih poslova u Savezu, još vanjskih poslova i obrane itd. A u isto vrijeme su svi oni bili i članovi Centralnog komiteta na republičkoj razini CKSKH, a na saveznoj CKSKU. Što znači da je u konačnosti iza svega stajalo vodstvo republičke i savezne UDBA-e. Kasnije smo nešto ja u Hrvatskoj, a u cijelosti praktički danas se može reći, jer smo našli u međuvremenu pravilnike i iz kraja 60. godina i sredine 70. pa i sredine 80. godina. Znači, jedan kontinuitet o djelovanju UDBA-e koji potvrđuju upravo ovu proceduru koju su meni opisali ovi službenici UDBA-e. Gospodine Vukušiću, jeste li imali problema kada ste ovo sve radili ovih godina? Naime, došao sam do saznanja da je Josip Perković pripremao zbog sličnih aktivnosti čak i likvidaciju gospodina Vice Vukojevića u samostalnoj Hrvatskoj. Vuković mu je silno smetao. Jeste li smetali vi kao zapravo prvi suradnik dugo godina Vice Vukojevića? Pa u to vrijeme su oni gospodina Vukojevića smatrali glavnim protivnikom i glavnom osobom koja radi protiv njih, a mene su smatrali njegovim operativcom i ne toliko opasni, jer mislili su, ako ne budem tu, ja bit ću netko drugi. Tako da su oni sve svoje aktivnosti u cilju njegove političke kompromitacije pa do fizičke likvidacije, o čemu postoje dokazi. Jer čovjek kojega je Perković nagovarao da likvidira Vicu Vukojevića je to priznao, dao izjavu i njegova izjava je snimljena. I on je kasnije poginio pod čudnim okolnostima na autocesti Zagreb-Karlovac u jednoj prometnoj nesreći. Ali što je interesantno, iako je o svemu tome izvješeno državno odvjetništvo i predani dokazi, protiv Perkovića se u tom slučaju nije ništa pokrenulo. Vas ne vole baš ni u Bosni i Hercegovini te udbaške strukture. Tamošnji pomoćnik direktora SIPE, to je njihova znači obavještajna organizacija, Anđelko Hrgić, doveden je u svezu sa zadnjim političkim ubojstvom u emigraciji.
29. čini mi se lipnja 1989. godine u Ninbergu je ubijen Ante Đapić, stric poznatog hrvatskog pravaškog političara Ante Đapića. Ima li uistinu Anđelko Hrgić veze sa ubojstvom Ante Đapića u Ninbergu? Dakle, ja nisam došao do saznanja da bi on imao veze, neposredno veze sa samim ubojstvom. Međutim, 100% je sigurno i utvrđeno da je on u to vrijeme u centru SDS-a u Livnu bio zadužen za obradu Ante Đapića. I ja sam to prenio njegovu nečaku Ante Đapiću, koji je sad predsjednik gradskog vijeća u Osijeku. Dao sam mu sve dokumente koje sam o tome imao i on je to odnio u Njemačkoj i predao njemačkoj policiji. O tome kasnije se i govorilo i u medijima. On je izjavio, tako su ovi dolje doznali da ja sam na neki način s tim povezan i možda oni zbog toga mene baš ne vole. Međutim, ja sam radio svoju, u to vrijeme sam radio, bio profesionalno, svoju profesionalnu, ali isto tako i nacionalnu i ljudsku dužnost obavio. I sad oni mene zbog toga volili ili ne volili, ja im tu ne mogu ništa. A šta će uopće naši Hrvati u Bosni i Hercegovini? Ja znam da dosta gledaju Bujicu. Ako je recimo šef SIPE trebinjski četnik, a pomoćnik šefa SIPE zapravo nadređeni u hijerarhiji udbaških ubojica. Stvarno se crno piše našim ljudima tamo. Pa ja sam čuo da je dio tih sigurnosno-policijskih struktura, odnosno jedna od sastavnica njihovih u Sarajevu, pokrenula istragu o ubojstvu Ante Đapića i da oni misle ozbiljno na tome raditi, ali s obzirom da u drugim strukturama imamo ove ljude koji će to opstruirati što više budu mogli, pitanje je kako će se to sve skupa završiti. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Nakon reklama imamo još jedno telefonsko javljanje i još nešto zanimljivih otkrića vezanih uz Hrvatsko proljeće 71. i 2. godinu. Osvojite putovanje u Gardaland za 4 osobe i priuštite svojoj obitelji nezaboravnu avanturu. U nagradnoj igri Porta Nove očekuju vas još i nagrade. 2000 i 1000 kuna za shopping u Porta Novi. Na infopultu preuzmite svoj kupon i igrajte se s nama. Vaša Porta Nova. Ornel sve omekšava. U jednom neobjavljenom intervju hrvatski Nelson Mandela Marko Veselica izjavio je sljedeće. Ante Josipović je bio šef ideološke komisije CK Hrvatske i član izvršnog komiteta. Bio je u dogovoru sa službom sigurnosti i glavni akter koji je vršio izbor ljudi koji su bili gonjeni. Veselica je označen upravo od strane tih tijela u kojima je bio otac hrvatskog predsjednika kao šef kontrarevolucionarnih aktivnosti u Hrvatskoj. Kako vi doživljavate ove također vrlo ozbiljne optužbe hrvatskog političkog zatvorenika Veselice na račun oca hrvatskog predsjednika Josipovića? Pa ja sam u sklopu ovih mojih istraživanja prelistavao tadašnji tisak. Pa sam o tome što gospodin Veselica priča pronašao u novinama. To više manje su tadašnje novine o tome pisale. Evo jedna mala digresija. Riječ je, ja ako se ne varam, o Vjesniku i to jutarnjem izdanju od 9. svibnja 72. godine. Pa ću zamoliti režiju da nam to pusti. Pa vi recite o čemu se radi, gospodine Vukušić. Dakle, radi se o izvješću, novinskom izvješću sa 28. sjednice Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske, gdje se kaže da je glavno izvješće podnio Ante Josipović kao predsjednik komisije CKSKH za u borbi protiv nacionalizma i protiv frakcionaštva. Iz tog njegova izvješća se vidi da je on bio zadužen za analizu tadašnjih stanja
i da na temelju njegovih prijedloga su tada iz Saveza komunista izbačeni glavni ljudi Centralnog komiteta i Savka i Tripalo i Tuđman i tako dalje. I to samo potvrđuje ovo što je gospodin Veselica izjavio, da je Ante Josipović bio za to zadužen, a jasna stvar da on ovako, vidi se da iz njegova se izvješća vidi da je ono rađeno ne na samo na temelju nekih političkih podataka i analiza, nego i obavještajnih, znači UDBA i KOS-a. Znamo iz drugih izvora je poznato da je tada u Zagreb došao osobni Titov savjetnik za sigurnost Ivan Mišković Brk, a što piše upravo i u ovoj direktivi. Znači, u ovoj direktivi je Tito njega bio opunomoćio kao svoju glavnu vezu i osobu koja treba to voditi. I on je u Vili Weiss u Zagrebu sastavio svoj štab i koordinirao sa novim političkim rukovodstvom na čelu sa Milkom Planic, gdje je očigledno Ante Josipović bio glavni operativac kako eliminira, znači koga treba izbaciti iz partije, koga treba izbaciti s posla, koga treba zatvoriti. Jedan od onih kog su zatvorili je i na telefonskoj liniji, ako se ne varam, s Marija Brega kraj Zagreba nam se u studiju Bujice javlja gospodin Ivan Zvonimir Čičak, predsjednik Hrvatskog helsinškog odbora za ljudska prava. Dobar vam večer, gospodine Čičak. Dobar večer. Ja znam da ste... Mjesto se zove Marija Gorica. Marija Gorica. Onda su mi krivo prenijeli vašu lokaciju, ali dobro. Gledatelji će to sigurno prihvatiti, ovu ispriku. Gospodine Čičak, kakva je uloga 70-ih godina zapravo bila oca aktualnog hrvatskog predsjednika, gospodina Ante Josipovića? Ja znam da ste vi o tome već puno i puno govorili, međutim, javnost to sigurno zanima i to poprilično nakon posljednjih istupa Bože Vukušića u Hrvatskom tjedniku. Ovako, ovo o čemu je sad govorio gospodin Vukušić, radi se o sjednici koja je održana 12.12.1971. godine. To je bila 28. sjednica CKSKH na kojoj je uvodno izlaganje podnio Ante Josipović. Dakle, ja znam to točno i datume i kako se što zvalo. Onda je on 18. veljače imenovan u Komisiju za obračun s nacionalizmom, u kojoj je još bio on, stanoviti gospodin Bilić, odnosno drug Bilić koji je tad bio u sekretarijatu za informiranje Republičke vlade, Mane Trbojević, on je bio šef istočnog odjela Okružnog suda u Zagrebu, Cukon, zagrebački državni odvjetnik itd. Oni su zapravo donosili ključne odluke o obračunu s nacionalizmom. U tom procesu je obrađeno 50.000 članova Matice Hrvatske koji su imali nepsanovite posjeće, i sljedećeg ostaloga mogu vam reći da je tadašnja učenica bivša premijerka Jadranka Kosor bila privedena u policijsku postaju iz škole zato što je Matica Hrvatska, ona je tada imala, ne znam, 17 godina, što mislim, u gimnaziju, neku srednju školu, objavila nekakvu zbirku pjesama. Dakle, do koje mjere su išli ti takozvani obračuni s nacionalizmom? Također politički zatvorenik Mark Dizdar optužio je Antu Josipovića da ga je i osobno isljeđivao. Znate li što o tome? To je bila takozvana grupa Hora koja je, mislim, 1973. bila uhapšena u Zadru. Koliko na cijelu je bio Josip Bilušić, tu je suđen Aras, Petar Šale, Marko Dizdar. Oni su bili optuženi za organizaciju koja se zvala HORA, Hrvatska oslobodilačka republikanska armija, i suđeni su na kazne, mislim, od 11 godina na niže. Marko Dizdar, koliko znam, proveo je u samici 3 godine od ukupnog zatvora koji ima, uhapšen je kad ima 18 godina. Marko Dizdar tvrdi da ga je osobno Ante Josipović došao tamo saslušavati u Zadar. Gospodine Čičak, oni su očito dobro premreženi. Evo, prepričat ću vam sad Gospodine Bojanac, mogu vas prekinuti. Ali gledajte, vi govorite o stvarima koje sam ja govorio na hrvatskoj televiziji prije, ne znam, 4-5 godina u nekoj emisiji sa Anom Jelušić, i dao sam intervju detaljan o tome za Vijenac, list Matice Hrvatske prije par godina. Meni je to dobro poznato, međutim, danas na hrvatskoj televiziji pušu ipak neki drugi vjetrovi, pa se ovakve stvari ne mogu čuti. Nisu to drugi vjetrovi, to su Josipovićevi kadrovi. Smatrate li i predsjednika, recimo, nadzornog odbora HRT-a Viktora Gotovca Josipovićevim kadrom?
Ne pitam vas to slučajno naime, riječ je slučajno ili ne. Nemojte mi vi sugerirati odgovore, to su kapciozna pitanja tako znamo koja pretpostavljaju odgovor. Dobro, riječ je o nečaku Zdravka Mustača. Dobro. I kažu mi sa Prisavlja iz kafića da kada je u onoj epizodi... Čujte, ne bih prepričavao priče iz kafića, oprostite, postavite mi nekako. Dobro, gospodine Čičak, pitat ćemo onda to Božu Vukušića. Hvala vam lijepa na javljanju. Molim. Gospodine Vukušić, slučajno ili ne, predsjednik nadzornog odbora Hrvatske televizije je gospodin Viktor Gotovac, čiji je ujo Zdravko Mustač. Kada je Mustač u onoj jednoj epizodi bio prvo zadržan u Hrvatskoj, kada se činilo da neće biti, za razliku od Perkovića, izručen Njemačkoj, čovjek je malo onako popio i rekao je, ujo je slobodan. Možete to komentirati? Evo, Čičak nije htio, ali vas ću pitati. To ne vjerujem da je on tamo slučajno. Kao što tamo slučajno nije ni Radman kao glavni čovjek televizije. Međutim, ova njegova reakcija da mu je ujo slobodan, to može biti ljudska reakcija. Ne mora biti isto kad bi moga ujaka uhitili zbog bilo čega pa ga pustili, ja bi isto bio sretan. Ali to je jedna stvar, ali je druga stvar kad ja ne mogu biti ili netko iz moga kruga sa kvalifikacijama, možda nema ni kvalifikacija da budem predsjednik nadzornog odbora na televiziji, ali imam prijatelja u širem krugu, dosta poznanika koji imaju sve kvalifikacije za tu funkciju, ali u današnje vrijeme apsolutno nikakve šanse da to postanu. Oni su svugdje, gospodine Vukušiću. Nisu oni samo u nadzornom odboru Hrvatske radiotelevizije. Oni su i na vodećim mjestima na fakultetima. Oni su na mjestima glavnih urednika mnogih hrvatskih novina od Jutarnjeg lista pa nadalje. Oni su na vodećim pozicijama u policiji bili dugo vremena i još su uvijek. Oni su pa i u sudu i u Vrhovnom sudu koje eto sudi Vladu Milankovića nedužnog na 10 godina zatvora, oni su i u vrhu hrvatske politike na kraju kraja, pa onda ta hrvatska politika ne da da se Njemačkoj izruče Mustač i Perković. U kakvoj to državi živimo? Živimo li zapravo u državi u kojoj vladaju oni koji su ubijali borce za hrvatsku državu, pa eto i cijele obitelji i devetogodišnje djevojčice? Mi imamo jednu paradoksalnu situaciju da ljudi koji su se borili protiv Jugoslavije za samostalnu hrvatsku državu nisu radili planove što će kad do toga, ako do toga jednog dana dođe, kako će se ponašati, i nisu kao jedna grupacija, frakcija planski se ponašali. Dok ovi koji su radili sve što je bilo potrebno na očuvanju Jugoslavije i protiv stvaranja hrvatske države, izgleda da su oni neko vrijeme prije samog raspada Jugoslavije se predomislili i počeli raditi plan ponašanja kad ta država propadne i stvori se samostalna hrvatska država, i da su oni taj plan dosta dobro napravili, precizno, detaljno, da su rasporedili obaveze, dužnosti i tako dalje, i da se dobro drže tog plana. I ostali su možda čak kao struktura, kao neokomunistička struktura, su u samostalnoj hrvatskoj državi gdje više nemaju tutorstva Beograda, možda čak jači nego što su bili oni zadnjih godina u Jugoslaviji. Dobro, ali nas bar za sat ne ubijaju, što ne znači da neće. Nismo ni to sigurni. Ja osobno, evo, vidjeli smo slučaj, govorili smo o slučaju atentata. Jel oni imaju i banke i poduzeća, sve oni imaju? Da, imali smo slučaj, spomenuli ste slučaj Vice Vukojevića gdje se planiralo ubojstvo. Imamo par ubojstava još uvijek nerazjašnjeni, pa ne znamo točno o čemu se radi. A ja osobno sam prije nekoliko godina iz međunarodnih obavještajnih krugova dobio informaciju da jedna grupa ljudi, rečeno mi je točno tko pripada toj grupi, razmišljaju o mojoj likvidaciji. Jednu sličnu informaciju sam dobio i koncem prošle godine, upravo u ovo vrijeme kad je izručenje Mustača i Perkovića bilo vrlo aktualno i kad su možda neki mislili da bi mojom likvidacijom mogli to nešto spriječiti. Tako da ja nisam naivan, a na temelju vrlo ozbiljnih upozorenja iz ozbiljnih krugova
moramo biti oprezni i ne smijemo biti sigurni da oni nisu odustali od tih metoda najdrastičnijih sa kojima su se nekada vrlo često služili. Vratimo se sada obitelji Ševo, ipak je to tema emisije. Kako to da predsjednik Josipović zapravo često u svojim istupima komentira jedan drugi zločin, to je ubojstvo Aleksandre Zec. Riječ je o zapravo kriminalnoj aktivnosti, a ne o dijelu državnog terorizma. Ali nikad nije komentirao slučaj Ševo i ubojstvo devetogodišnje Roze Marije, a nije komentirao ni recimo ubojstvo iz Borova Sela obitelji Štefančić, gdje su četnici u dogovoru sa JNA likvidirali jednu staru baku i njezinu unuku Martinu Štefančić, koja je imala svega 8 godina. Odakle taj selektivni pristup i zašto se štiti taj zločinački poredak i ta zločinačka vojska? Vidjeli smo u Brezovici, u šumi, predsjednik kreće u kampanju pozdravom drugaricama i drugovima, partizanima, a njihovi formalno pravni nasljednici su oni što su rušili Vukovar, nosili kapu sa tri roga i borili se protiv Boga sa zvijezdom petokrakom na čelu. Pa ja mogu ponoviti to što sam rekao nekoliko dana ranije u intervju za Hrvatski tjednik. Da takav istup predsjednika Josipovića vezano uz ubojstvo obitelji Zec, posebice djevojčice Aleksandre, je, smatram ga, ispravnim ako ga promatramo u širem društvenom i nacionalnom kontekstu. Takav zločin je u svakom slučaju i bez ikakve dvojbe za svaku osudu. Ali to još više ubojstvo djevojčice Ševo, koja je, rekli ste da je ubojstvo obitelji Zec, najvjerojatnije ima kriminalnu pozadinu. Ubojstvo obitelji Ševo nedvojbeno ima političku pozadinu i oni su žrtva jugoslavenskog državnog terora. I zbog toga je to ubojstvo daleko, trebalo mu se pridavati daleko važnija veći značaj, jer se ne radi samo o ubojstvu obitelji troje ljudi, nego se radi o motivima koji su daleko ozbiljniji i imaju veće konsekvence općenito, pa čak i u suverenoj hrvatskoj državi. Recite mi, zagovarati istragu u prvome slučaju, a prešućivati drugi, predstavlja sa humanističkog stajališta vrlo negativno i neprihvatljivo stajalište i ponašanje, nedostojno svakog civiliziranog čovjeka, znači bilo tko od nas, kad bi htio relativizirati ili opravdavati ubojstvo obitelji Zec, civilizacijski bi bio neprihvatljiv. Ali je još neprihvatljivije ako se to radi u odnosu na obitelji Ševo. I to ne samo sam civilizacijskog ljudskog, nego i nacionalnog stajališta. A to se uporno gura pod tepih. No dobro, imamo još malo vremena, a trebam još neke informacije prema gledateljima prenijeti od vas. Znači, šta se događa sa suđenjem Mustaču i Perkoviću? Je li točno da je već ispitano u Minhenu gotovo 50 svjedoka, a da bi gospodin Perković mogao biti suđen i za neka druga ubojstva, a ne samo ubojstvo Đurekovića 83. Pa ne znam koliko je točno svjedoka ispitano do sada, ali prema ovim informacijama državno odvjetništvo Njemačke za suđenje Perkoviću predlaže u glavnoj raspravi 50 svjedoka. Znači da ih je sigurno ispitano još više. A što se tiče mogućnosti drugih suđenja, on je za sada izručen samo zbog slučaja Đureković i ukoliko bi se njemu tamo htjelo organizirati suđenje zbog nekog drugoga slučaja po tom sporazumu o zakonu o međunarodnoj suradnji, njemačko bi pravosuđe trebalo tražiti suglasnost Hrvatske države. Međutim, meni je poznato da se u Njemačkoj još vodi nekoliko istraga u ubojstvima hrvatskih emigranata i u koje čak postoje dosta čvrsti dokaze da je Perković bio u njih umiješan i zbog toga nije isključeno da ta istraga se proširi na druge slučajeve, ali tada će njemačko pravosuđe trebati suglasnost hrvatskog. Ja se nadam da će ga i dobiti. Možda se i promijeni vlast u međuvremenu. Je li točno da su neki bivši Perkovićevi kolege obavještajci kontaktirali s vama proteklih dana vezano uz Minhen?
pa proteklih mjeseci. Neki su kontaktirali njih više, ali neki od njih su već bili u Njemačkoj, u Minhenu i mislim da su dali izjave. Jedan je dao vrlo, vrlo, vrlo opširnu izjavu na preko 50 stranica. Recite mi, apropo ovih slovenskih otkrića u njihovim arhivima, tamo ste otkrivene su neke stvari oko rezervnog sastava, pa i UDBA i KOS-a. Može li se reći da i u Hrvatskoj neki ljudi jesu bili rezervni sastav UDBA i KOS-a? U tom kontekstu, kakva bi mogla biti pozicija u Njemačkoj hrvatskog odvjetnika Josipa Perkovića, Ante Nobila? Jer kako čujem iz krugova bliskih vama, on se spominje kao jedan od tih rezervista. Da, nažalost, ono što je, o čemu mi u Hrvatskoj nemamo niti najmanju informaciju, u Ljubljani, u slovenskim arhivima je dostupno svim ozbiljnim istraživačima. Znači, kod njih u arhivi se nalaze za pravila o radu, tog organiziranju, formiranju dvije grupacije, to je rezervnog sastava službe državne sigurnosti i druga je, to su bili suradnici službe državne sigurnosti u ratnoj situaciji, u slučaju ratnih prilika. I kod njih postoji kompletni registar, popis imena jednih i drugih sa prijedlozima kada i zašto su registrirani kao takvi, kad su bili na kakvim vježbama, gdje, tko su im bili instruktori i tako dalje. U Hrvatskoj mi o tome ne znamo ništa, ali iz razgovora opet ovih sa bivšim visokim službenicima službe državne sigurnosti imam informaciju da je Ante Nobilo bio rezervni pripadnik službe državne sigurnosti. Znači da on je u pravilu imao potpuno iste ovlasti. Imao je iskaznicu koja nije bila kod njega, nego je čuvana u službi, ali u slučaju njegova mobiliziranja on je dobivao tu iskaznicu i sva ovlaštenja, oružje i tako dalje. Hoćete reći da je radio za UDBA? Ne, on je bio rezervni službenik UDBA. Ok, pa to dođe na slično. I ako je to istina i ako se to, ako to u Njemačkoj njihovo sudstvo to utvrdi, pitanje je kakav će njegov status biti zbog toga što u Njemačkoj je napravljena jedna vrsta lustracijskog zakona prema kojemu bivši pripadnici istočno Njemačke službe sigurnosti Stasi i njihovi suradnici ne mogu obnašati bilo kakvu javnu dužnost, a znači ne mogu biti ni suci, ni državni odvjetnici, ali niti odvjetnici. Je li moguće da u našem javnom životu ima još rezervnih pripadnika tih tajnih policija? Je li se možda može govoriti možda i o najvišoj funkciji u državi i osobi koja je možda bila pripadnik, kojeg rezervnog sastava je recimo mogao biti pripadnik dr. Josipović? Naime, vidjeli smo da je bio gardist i čuvao stražu na Titovom grobu, on se s tim ponosi. Ti ljudi sa Titova groba, gardisti, pažljivo probrani, u kojem su sve rezervnom sastavu bili nakon što su završili na... Oni su bili u raznim rezervnim sastavima, znači mogao je biti u rezervnom sastavu službe državne sigurnosti kao rezervni službenik, mogao je biti rezervni oficir JNA, uključujući obavještajne organizaciju KOS, kontraobavještajnu službu, ali mogao je biti i član jedne posebne strukture o kojoj mi u Hrvatskoj isto praktički ništa ne znamo, a u slovenskim arhivima postoje potpuni dokumenti. Jedan od njih je uputstvo za organiziranje i rad teritorijalno-izviđačko-obavještajne organizacije u teritorijalnoj obrani, gdje je regulirano zbog čega se osniva, tko njome upravlja, s kim surađuje, tko su njeni članovi, kakve ovlasti imaju, kako se trebaju ponašati u miru, u ratu i tako dalje. Znači, u Sloveniji je to bio tko? Postoji cijeli popis. Uh-huh. Sad, spominjali su i Kučana u nekim kontekstima.
Ma on je bio u naredbodavnim strukturama, on je bio ovima šef. Dobro, sad više nemamo vremena, imam još jedno pitanje za vas. Vratit ćemo se na onaj uvodni prilog i prozivanje predsjednika Josipovića prema vašem imenu. On vas je prozvao, između ostaloga, zbog suradnje sa Hrvatskim tjednikom, ali i portalom Dnevno.hr. Gospodine Vukušić, naše gledatelje to zanima. Je li točna informacija da ste sa portala Dnevno.hr otišli kada ste otkrili da ga zapravo preko Marka Vojkovića iz AMP-a financira direktno Ivo Josipović? Pa ja sad ne mogu govoriti, ja to nisam utvrdio točno, međutim primijetio sam određene stvari koje su u kontradikciji sa mojim političkim stajalištima i zbog čega sam ja prekinio s njima suradnju. Je li normalno da recimo taj portal ima svoja izdanja i u takozvanoj Republici Srpskoj i u Srbiji, pa se onda dogodi da recimo njihov portal Brat Blizanac u Banja Luci napada hrvatsku legendu Joa Šimunića kao nekakvog ustašu, ekstremista i tak dalje, a ovdje glume Hrvate, pa eto napadaju onda i Bujicu, ali na ubode komaraca se ne osvrćemo. A ja sam rekao, ja se nisam slagao, ja sam prestao surađivati tamo jer se nisam slagao sa hrvatskom verzijom njihove uređivačke politike, a kamoli bi se onda mogao slagati sa uređivačkom politikom koju imaju u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Gospodine Vukušić, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve i za danas, sve i za ovaj tjedan. Mi još ne idemo na godišnji odmor, želimo i dalje raditi ovakve Bujice. Gledat ćete nas sigurno do kraja srpnja. Vidimo se, dakle, sljedeći tjedan. Doviđenja.